dobro večer, dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, a ovo je Vijest dana. Rusija ne posustaje u napadima na Ukrajinu. Borbe se vode na ulicama Kijeva i glavni grad je pred padom. Zelenski pozvao na pregovore. Putin odgovorio da može ako odlože oružje i pozvao ukrajinske vojnike na predaju. Vojnoslužećim vooruženih sil Ukrajine. Не позволяйте неонацистам и бендеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого щита. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ. Postavimo li veze uživo iz Kijeva, u Dnevnik će se javiti hrvatska veleposlanica u Ukrajini, Anica Djamić. Evo što još donosimo. Hrvatski novinari uspjeli izaći iz Kijeva i na putu su na sigurno. Naša Ana Mlinarić javlja se uživo iz izbjegličke kolone prema poljskoj granici u Dnevnik N1. Uvela još strože sankcije Rusiji, uskoro uživo iz Brisela ministar Gordan Grlić Radman. Milanović sudjeluje na samitu NATO i kaže da će Hrvatska ispuniti svoje obveze, ali ne bi slao vojsku dalje od Mađarske. Sabor donio rezoluciju o potpori Ukrajini. Zbog sankcija navala na poslovnice Sberbanke u Hrvatskoj, neki dižu sav novac, država poziva na smirivanje jer jamči za štedne uloge do 100.000 eura. Kažu je da se ne treba bojati za Fortenovu. Teški trenuci za Ukrajince u Hrvatskoj koji imaju rodbinu u ratom pogođenoj zemlji. Počasni konzul Ivica Pirić u Dnevniku o njihovoj zabrinutosti i strahovima. Ja sam rekla da ih ja ovdje čekam, ali oni ne žele otići. Ne žele napustiti svoju zemlju? Svoju zemlju, svoj dom. Manje od 24 sata. Toliko je trebalo ruskim snagama da uđu u glavni grad Ukrajine. Operacija okupacije te zemlje rezultirala je osvajanjem područja na ovoj karti označenoj crvenom bojom. Najveći dio teritorija osvojili su krećući se od Krima prema Karsonu. Borbe se vode ispred Harkova, između Černobila i Kijeva. U okruženju je grad Konotop i Černigiv, a borbe su se vodile oko aerodroma Gostomel u blizini Kijeva. Krećući se preko područja Černobila uz Dnjepar, ruske snage su došle do predgrađa Kijeva Obolon. Ondje su se vodile ulične borbe. Uz to, glavni je grad na udaru artiljerije zračnih snaga. Stanovnici koji nisu uspjeli pobjeći, noć su proveli u skloništima. Ukrajina noćas nije spavala. Zvukovi detonacije odzvanjali su u blizini Kijeva. Sirene za uzbunu nisu prestale. Invazija dan drugi izgleda ovako. Tenkovi, krhotine aviona, ruševine i uplašeni pogledi. Vatrogasci su cijelu noć na terenu gasili ovu zgradu. Oni koji su ostali u šoku uklanjaju krhotine stakla i tragove krvi. Я спала, резко взрыв произошел и меня выкинуло на расстоянии где-то метров 3 с комнаты в коридор. Ну и все, стекла посыпались, какие-то звуки на улице, я испугалась, начала по полу, конечно. Razumljiv strah neki pokušavaju odagnati i dići moral su narodnjacima pjesmom, i to ukrajinskom himnom. Bude Ukrajina. Za to vrijeme ruske snage ulaze u Kijev. Ukrajinska vojska i dalje pruža otpor. U nekim dijelovima grada vode se ulične borbe. Obitelji se rastaju. Proglašeni policijski sat, stanovnici traže sklonište i put za evakuaciju. Spali, ali
Ми прокинулися від вибуху в 4:20 біля нашого дому, збили повітряну ракету. І загорівся. Traži se izlaz. Brojni Ukrajinci se skrivaju danima u podzemnoj. Totally new reality at 5 a.m. and you find out that the world is no longer the safe place you imagined. We are independent country, Ukraine. Totally not same as Russians. And we don't want to be a part of Russia or any other country. Було тривожно, тривожно. По півночі не спав. Кожної ночі майже не спав. Ну, а жахливо почалося тільки учора. Я майже до п'ятої якраз не спав. У цивіли мобілізуються і українські війниці у Києву. Українське міністерство оборони тверді, де примінуло більше від 1000 російських війника. Друга інформація у інвазії – де погинуло більше від 194 українця. Махом припадника війська, але і цивіла та дітей. Сукоби і код Харківа. Войниці у рововима, ракети на прометницама убрзо су постали атракція. Ово су призори з железничкого колодвора у Києву. Море люди жели напустити Києв. Чую се пуцнєві. Цілий день питаємося з утра, але, як бачите, тут нереально машини не їдуть, у нас багато, собака, не влазимо, повертаємося обратно. Ми з Тернопільської області, ми хочемо до рідних, ми тут сукобці. Нам страшно, нас стріляють. Місто, яким хотілося б залишитися. Ну, як би так. Тим більше для мене це не перше, вже я живу. Да є у любові і рату все допущено, показують младенці, які се одлучили вінчати управо у єку сукоба. Знаю, да сутра можу умріти, але все, що жели, є бути заєдно. Аня Перкович, N1. Kao što sam najavio, idemo sada telefonskim putem jer je bilo mogućnost uspostaviti veze jedino na taj način do Kijeva, gdje pozdravljam hrvatsku veleposlanicu u Ukrajini, Anicu Djamić. Dobro večer, dobrodošli, gospođo Djamić. Recite nam, dobro večer vama. Gdje se nalazite i kako ste? Hvala, ja se nalazim u skloništu. Danas sam gotovo cijeli dan i prošlu cijelu noć provela u skloništu. Bile su sirene zavijale i pozvani su građani da se sklone u skloništa. Ako me pitate kako sam, dobro sam, hvala. Mi pratimo razvoj situacije i želimo biti dobro informirani kako bismo se i odgovorno ponašali. Recite, kako funkcionira u ovom trenutku ukrajinski glavni grad? U skloništu ste, ali kažete, informirate se što je s informiranjem, što je s potrepštinama, sa svim tim stvarima. Da, grad je zapravo prazan, zato jer je preporučeno da se ljudi ne kreću. Dakle, da ostaju u svojim domovima ili da silaze u skloništa ukoliko se oglasi opasnost. U dućanima sada se već pomalo vidi nestašica. Dakle, vjerujem da nema nove robe koja dolazi kao da se troše one zalihe koje su postojale. Druga isto novina je da u nekim prodavaonicama ne možete kupovati na karticu, nego samo u grivnama plaćate račune. Što se komunikacije i informiranja tiče, telefonske veze, internet, televizija, radio, to sve radi normalno? Za sada radi normalno, da. Tako da možemo se informirati redovito i mogu reći da naravno državni vrh nas informira redovito putem preskonferencija. Za sada je bilo nekoliko obraćanja predsjednika Zelenskog, ali njegovi savjetnici su zapravo preuzeli malo detaljnije informiranje o situaciji. Bila je informacija našeg ministarstva vanjskih poslova jučer da 80-ak Hrvata, hrvatskih državljana u Ukrajini, da su neki potražili i kod vas zaštitu. Je li i koliko ljudi to učinilo? Je li u planu nekakva evakuacija onih koji žele otići iz Ukrajine? Mi jesmo s njima u komunikaciji jer znamo da je to jedan od najvažnijih naših zadataka sada. Ljudi su zabrinuti, neki od njih su uplašeni, što je potpuno normalno, i mi zapravo nastojimo ih evakuirati, da tako kažem, jedini put je cesta.
Zbog toga znam da su i novinari danas krenuli prema poljskoj granici i da je velika zakrčenost tih testa. Prema tome, mi kada želimo organizirati prijevoz, prevoznici nam zapravo odbijaju uopće izlaziti na tako zakrčene ceste. Zato i ovim putem, iako im to mi kažemo i pojedinačno, želim pozvati na strpljenje. Neke su okolnosti izvan naših mogućnosti, ali mi i dalje uporno tražimo rješenja. O kojem se broju ljudi radi koji su još u Ukrajini? Pa, nekih 20 koji su se nama javili, zato što je puno više njih zapravo i individualno krenulo vlastitim autima ili su se za neki drugi prijevoz našli i mi ih samo molimo da nam jave da su krenuli, to mi ćemo reći da su zbrinuti. Ako se normalno na putu pojave nekakve situacije koje oni ne mogu riješiti, uvijek imaju naše brojeve i mogu nam se opet obratiti. Kad već spominjete brojeve veleposlanstva, kako je osoblje veleposlanstva i općenito govoreći cijeli ovaj diplomatski kor zapravo ondje, je li netko otišao od veleposlanika ili svi ostaju u glavnom gradu i dalje kao i vi? Pa mi kao zemlja Europske unije se prvenstveno koncentriramo na kolege iz Europske unije i mogu reći da je veliki broj veleposlanika ne otišao iz zemlje, nego oni su izmjestili, to mi tako kažemo, svoja veleposlanstva u Lavov. To je grad na zapadu Ukrajine. Međutim, koliko vidim danas prema najavama, i tamo su se začule sirene, što znači da nije grad baš toliko siguran od napada koliko se to u početku mislilo. Ipak nas je ostalo 8 veleposlanstava zemalja Europske unije, tako između ostalih Francuska, Italija, Mađarska, Estonija, mi. Evo. To je Poljska. I plan do daljnjega da ćete ostati u Kijevu? Opet ćemo, to svaki individualno zapravo u dogovoru sa svojim ministarstvom o tome razgovara. Ja jesam u svakodnevnom kontaktu sa premijerom, sa uredom predsjednika i sa ministrom vanjskih poslova, kao i našim ministarstvom, i tu odluku zapravo ćemo donijeti zajedno. Kako ocjenjujete na kraju ovu cijelu situaciju? Proturečne su do neke mjere informacije, a i nije nam jasno, s obzirom da je Ukrajina velika zemlja, da se priča još od sinoć da su zapravo ušli Rusi u glavni grad, da se tu vode ulične borbe. Što se događa zapravo tamo na terenu? Pa puno ima takozvanih lažnih informacija i treba biti pažljiv. Međutim, ovo je istina. Rusi su danas zapravo, odnosno njihove postrojbe, su ušle u grad Kijev. Radi se, i vi ste spomenuli u najavi, o jednom dijelu grada koji se zove Obolon. Mislim da ga ne možemo zvati predgrađem, ali liči recimo na naš Novi Zagreb, samo to su jako velike zgrade i puno ljudi ondje stanuje. Time želim naglasiti da se radi o civilima. Tamo nema nikakvih strateških vojnih objekata, možda koje bi trebalo uništiti. I tu su onda Ukrajinci pružili otpor. Prva informacija je bila da su uspjeli taj napad odbiti, to znači spriječiti direktno napredovanje prema centru Kijeva. Međutim, sada nemam pouzdanu informaciju, ali čini se da kreću iz jednog drugog smjera. Jer ovdje je informacija od jutro zapravo da se radi o satima dok Kijev ne bi pao. Apsolutno, oni su na 13 km, taj Obolon je 13 km zračne linije od centra Kijeva, što znači za jedan tako veliki grad kakav je Kijev, to je zapravo jedna jako kratka ruta. Gospođo Damić, hvala vam lijepo što ste bili gošća Dnevnika N1. Želimo vam svu sreću. Molim. I čuvajte se i vi i svi naši zaposlenici i državljani. Hvala lijepo. Doviđenja. Drugog dana invazije dolaze proturječne informacije dviju strana o stanju na terenu. Dok Rusija tvrdi da zauzima pojedina područja, ukrajinske vlasti tvrde drukčije. Predsjednik Zelenski pozvao je Putina na pregovore. Na iste se odazvao njegov ministar vanjskih poslova koji je rekao da je preduvjet polaganje oružja. Sam Putin na kraju je pozvao Ukrajince da svrgnu neonaciste i narkomane s vlasti.
Dok na ulicama glavnog grada traju ulične borbe, ukrajinski predsjednik je prelomio. Spremni smo na pregovore s Rusijom. Хочу еще раз обратиться к президенту Российской Федерации. По всей территории Украины идут бои. Давайте садиться за стол переговоров, чтобы остановить гибель людей. Vladimir Putin je odgovorio šutnjom. Ipak, nakon nekoliko sati oglasio se njegov ministar, mogući su pregovori i to u Minsku, ali uvjet je da Ukrajinci odlože oružje. Mi ne vidimo возможности признавать демократическим правительство, которое угнетает и применяет методы геноцида к своему собственному народу. Никто не собирается оккупировать Украину. Цель операции объявлена открыто. Демилитаризация и денацификация. Украинский народ был независимым, чтобы он имел правительство, которое будет представлять все его многообразие. На краю дана Путин се ипак огласио, те се обратио изравно украинским войницима и позвао их да откажу послушност украинским властима. К военнослужащим вооруженных сил Украины, не позволяйте неонацистам и бендеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого щита. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ. Русия тверди, да напада исключиво војне објекте, но уништене стамбене зграде и цивилне жртве доказују супротно. Руска војска стигла је до Киева. Stotine eksplozija i unakrsnih paljbi satima odjekuju gradom. U tijeku je opća mobilizacija. Nijedan muškarac između 18 i 60 godina ne smije napustiti zemlju, a i stari su pozvani da se priključe obrani Ukrajine. Na ulicama je i bivši ukrajinski predsjednik, onaj koji je svojedobno optužen za veleizdaju i financiranje proruskih separatista. Sada proziva Putina. He's just simply mad. He's just simply crazy. Is just simply evil to come here to kill Ukrainian. Ukrainian who is, we lost now about 130 Ukrainian soldiers and about 800 Russian soldiers were killed just yesterday under the report of Ukrainian Minister of Defense. Dok vladajući pregovaraju o pregovorima, stotinu tisuća civila bježi iz zemlje. Procjene pokazuju da bi ruska invazija mogla natjerati ukupno 5 milijuna Ukrajinaca da pobjegnu. Poljska, Rumunjska, Mađarska, Slovačka povlače svoje državljane i primaju izbjeglice. Šest ranku podzvonila moji bačke iz Kijeva, skazali što je vojna. A mi živemo u Ivano-Frankivsku. І там теж в 7 ранку бомбили аеродром. І ми зібралися і приїхали сюди. Приїхали всією родиною. Привезли навіть з собою тварин, які не захотіли залишити в своїй домівці. Раді нас зустріли. Правда, довго проходили кордон, але ми не жаліємо, що ми приїхали. Вони, які залишилися, тверде, ово ніколи не смо доживіли. Такого не було. В 2014 году было, но как-то все пролетало. Не было ничего, и, в принципе, ехать. Две недели было очень страшно, очень громко было. Как-то вот. И обязательно ночью это должно быть. Вот как 12 часов, начало первого. И не назире им се край. Тешке битке воде се у бройним градовима. Пред Украином је још једна тешка ноћ. Ивана Копчић, N1, Загреб. SAD i Europa donijele su novi paket sankcija protiv Moskve. NATO traži zaustavljanje ruske invazije, ali je sasvim jasno da ne žele sami ulaziti u rat s nuklearnom silom. Kinezi razumiju Putina, ali i pozivaju na dijalog. Turski predsjednik smatra da je Zapad neodlučan. Od San Francisca preko Istanbula do Tajvana. Diljem svijeta prosvjedi protiv ruske invazije na Ukrajinu. Čelnici NATO-a poslije podne o toj temi na izvanrednom samitu putem videokonferencije. Moskva snosi potpunu odgovornost za namjernu, hladnokrvnu i dugo planiranu invaziju. Najoštrije osuđujemo rusku agresiju te pozivamo Rusiju da trenutno obustavi svoju vojnu akciju. NATO jača obrambeni štit svojih istočnih članica.
Još su tri zrakoplova Eurofighter iz Njemačke prebačene u Rumunjsku. Britanski tenkovi stigli su pak u Estoniju. Čelnici članica Europske unije kasno u četvrtak dogovorili su drugi paket sankcija protiv Rusije. Ovaj paket uključuje financijske sankcije koje će uskratiti Rusiji pristup do najvažnijih tržišta. Ciljamo sad 70% ruskog bankarskog tržišta, ali i ključne državne tvrtke, uključujući one iz obrambenog sektora. Ove sankcije će povećati troškove ruskog zaduživanja, povećati inflaciju i postupno nagristi rusku industrijsku bazu. No nisu svi zadovoljni. Neke su zemlje tražile strože sankcije poput izbacivanja Rusije iz bankarskog mehanizma SWIFT. Usprotivile su se velike članice, Francuska, Italija, Njemačka. Suspenziju SWIFT-a bilo bi tehnički teško pripremiti, te bi imala ogromne posljedice na plaćanja unutar Njemačke, kao i za njemačke tvrtke koje posluju s Rusijom, ali i za plaćanja opskrbe energijom. Spremni smo i na oštrije mjere ako se ove ne pokažu dovoljne. Sankcije koje smo odobrili i one koje možemo odobriti u budućnosti zahtijevaju da vrlo pažljivo razmotrimo njihove posljedice po naše gospodarstvo. U dogovoru s Briselom i Washington je donio novi paket sankcija. Sposobnost Rusije da podiže novac na svjetskim tržištima je oduzeta. Njihova sposobnost da uvoze tehnologiju nužnu za modernizaciju gospodarstva, obrane i zrakoplovstva također je oduzeta. Putinov glasnogovornik poručuje da će Rusija uzvratiti recipročnim mjerama. Jednom kad ljudi shvate nužnost ove operacije, njezinu neizbježnost, kad shvate odlučnost Rusije da ostvari svoju sigurnost, odnosi će se s vremenom normalizirati. A Putin je telefonski razgovarao s kineskim predsjednikom Xi'em. Kako prenosi kineska televizija, Xi je naglasio da treba poštivati osnovane sigurnosne zabrinutosti svake zemlje, te kroz pregovore postići održivo rješenje. Istodobno, turski transportni brod koji je pogođen projektilom kod Odese vratio se u Bospor. Turski predsjednik kritizira Zapad da je neodlučan. U ovom trenutku Evropa i sav taj zapadni mentalitet, nažalost, nisu pokazali ozbiljan i odlučan stav. Oni samo stalno daju Ukrajini neke savjete. Na sličnu kritiku odgovor je dala francuska ministrica obrane. Dakle, vi me pitate želimo li ući u rat s Rusijom? Rusija je nuklearna sila, mi u NATO-u smo nuklearni savez, stoga je li to stvarno nešto što želimo? Onda je vaš odgovor ne. Sami ste odgovorili. A njezin šef u svemu vidi priliku za jačanje Europe. Ovaj rat je na našem tlu. Ako je još uvijek potrebno demonstrirati da je Europa više od potrošačkog tržišta, da je sila koja mora misliti o svojoj energetskoj nezavisnosti, klimatskoj tranziciji, da mora misliti o evropskoj obrani, sposobnoj braniti svoje granice, svoje građane, zastupati sebe prema svojim saveznicima, te braniti svoj tehnološki suverenitet. Ovaj rat to demonstrira na surov način. Čuli su ga dobro u UEFA. Rusija je dobila i sportske sankcije. Otkazano je finale Lige prvaka u Sankt Peterburgu. Novi domaćin bit će Paris. Ilija Jandrić, N1. A idemo sada uživo u Brisel. Ovdje nas čeka ministar vanjskih i europskih poslova Gordan Grlić Radman. Dobro večer, dobrodošli gospodine Radman. U tijeku je sastanak ministara vanjskih poslova. Dobro večer. Hvala vam što ste izdvojili vaše vrijeme za dnevnik N1. Recite o čemu se sada raspravlja i u kojoj mjeri se nadopunjuje ono što su odlučili jučer lideri Europske unije. Pa mi samo potvrđujemo, zapravo jučer je Europsko vijeće dalo smjernice, danas na izvanrednom zapravo vijeću za vanjske poslove smo donijeli odluku o drugom paketu, robusnom paketu, snažnom paketu, drugom valu sankcija koji obuhvaća strateške ključne gospodarske sektore Rusije kojima se blokiraju pristup ključnim tehnologijama i tržištima. Tu govorimo o financijskom sektoru, govorimo o gospodarskom, o energetskom sektoru, o robi od dvojnih namjena, o kontroli izvoza, financija, viznoj politici i tako dalje. I naravno listiranju pojedinaca, među kojima su i zamrznuje se imovina i predsjednika Vladimira Putina i ministra vanjskih poslova Sergeja Lavrova. Je li bilo govora o onome do čega nije došlo, dakle nije došlo do dogovora krajnjeg za još žešće sankcije i u kojoj bi to fazi onda moglo uslijediti?
Pa ovako bit će, evo kako, s obzirom da je ovo već u par dana, već drugo vijeće za vanjske poslove, ono će se sigurno održati i vrlo skoro. Idemo ovim novim paketom vidjeti zapravo koliko će te mjere utjecati na politiku, promjenu smjera ruske politike, ukoliko zapravo Rusija ustraje na invaziji i agresiji, uslijedit će dakle novi val još snažnijih, žešćih mjera, sankcija, jer nikada Europska unija nije bila složnija kao sada. Dobro, u kojoj mjeri su i lideri i vi i vaše kolege uvjereni da će te sankcije imati efekta na Rusiju? Uvjereni su zapravo zato što je i današnji sastanak bio vrlo dramatičan. Upravo su zemlje članice vrlo, vrlo osudile, znači agresiju, invaziju. Imali smo jedan isto razgovor neformalni sa Dimitrom Kulebom, ministrom vanjskih poslova Ukrajine, koji je govorio o dramatičnoj situaciji u Ukrajini, o borbi za svaku kuću, za svaku ulicu, o rušenju mostova. Dakle, doista dramatično je prikazao tu situaciju, što sam ja u svojoj intervenciji iskazao kako upravo me te slike podsjećaju na prve godine, rane godine 90-ih i velikosrpske agresije, tako da smo upravo Hrvatska izrazila posebnu simpatiju prema Ukrajini i Hrvatska je ponudila humanitarnu pomoć, tehničku pomoć, financijsku pomoć i naravno Hrvatska je spremna primiti i izbjeglice ukoliko one budu išle prema Hrvatskoj. Reakcije EU zapravo na ono što dolazi iz Ukrajine, a to su i pozivi predsjednika Zelenskog da te sankcije budu snažnije. Oni se ovako osjećaju prema onom što govore ostavljenima i osamljenim. Upravo je o tome bilo i govora, naravno i ministar Kuleba je apelirao na još snažniju podršku. Dakle, mi nismo ostali tu ravnodušni i kazali smo da ćemo sada sa ovim snažnim paketom, ovim drugim valom novih sankcija kao jednim instrumentom izoliranja i zapravo neki način ograničavanjem pristupu, uključimo upravo tehnologijama i tržištu, sigurno da će to postići odgovarajuće učinke i da je Europska unija uz Ukrajinu i da ćemo pomoći na apsolutno bilo koji način. A što mi smo kazali, naravno, isto tako. Što sa svjetskim poretkom koji praktički od jučer ne postoji, barem ne onakav kakvog ga znamo? Točno, pa ovo je nezapamćeno zapravo drugog svjetskog rata. Ovo je prijetnja europskoj sigurnosti. Došlo je zapravo do promjene paradigme. Ovo je prijetnja svjetskom poretku. Dakle, ovdje je došlo do kršenja, narušavanja mira i kršenja međunarodnog prava. Jer svjetski poredak upravo počiva na međunarodnom pravu za kojeg smo se sve države članice opredijelili nakon drugog svjetskog rata. Usprkos hladnom ratu koji je zapravo nije obilovao konkretnim sukobima, nego određenom, dakle, distancom, bipolarnim sustavom, ali ovo je po prvi puta, dakle, ove slike gledamo kao da gledamo drugi svjetski rat, gdje se jedna suverena država, međunarodno priznata država, unutar međunarodno priznatih granica napada, gdje se vrši invazija od jedne druge članice Ujedinjenih naroda, koje je usto i stalna članica Vijeća sigurnosti. Danas je isto tako Europsko vijeće aktiviralo i osmi članak o suspenziji. Također postoji mogućnost te rezolucije, iako će Rusija uložiti veto. Međutim, može se organizirati i opća skupština ako 9 članica Vijeća sigurnosti od 15 predloži zakazivanje
te opće skupštine. Naravno da ona nema takvu snažnu pravnu i političku težinu kao što ima vijeće stalnih članica, ali u svakom slučaju ima snažnu moralnu i političku podršku, jer zapravo to je univerzalna organizacija, organizacija koja okupla sve države cijelog svijeta. Da, kažete, nestane li Putin s ovom agresijom, ići će i novi set sankcija. A što ako se on uopće ne zaustavi u Ukrajini? Evo čujemo sada do glasnogovornice vanjskih poslova ruskoga da Finska i Švedska pomisle li se približavati NATO-u ili ne daj Bože učlaniti se, da će se suočiti s ozbiljnim posljedicama. Halo? Čujemo li se, gospodine? Halo? Hoću ponoviti vam pitanje. Čujem. Evo, imamo malo problema. Može, rekli ste Finska, Švedska. Da se čujemo. Dakle, ruska glasnogovornica Ruskog ministarstva vanjskih poslova upozorava da će Švedska i Finska imati problema i suočiti se s ozbiljnim posljedicama pomislili na približavanje NATO-u. Dakle, sad već tu ne govorimo samo o Ukrajini u ovom slučaju. Pa čujte, ovo su teški dani, dramatični, ozbiljni trenuci i sada nikad zapravo nije pokazano jedinstvo, ne samo unutar Europske unije, nego i u NATO saveza. Naravno da ukoliko budu se taj sukob proširio kao nekakav domino efekt ili budu ugrožene zemlje članice, pa tu mislim dolazi do nove situacije i sigurno da i Europska unija i NATO savez mora imati odgovor. Ja sam također upozorio, a i također neke druge zemlje, na mogućnost prelijevanja sukoba i na Zapadni Balkan, koji je upravo djeluje destabilizirajuće, da se ne dogodi taj domino efekt, i zato je zapravo nužnost očuvati jednu zavidniju razinu aktivnosti i prisutnosti u zemljama Zapadnog Balkana. Pogotovo što njihov utjecaj, dakle, može se reflektirati na pitanje Srbije, odnosno Kosova, odnosno dijela Bosne i Hercegovine. U svakom slučaju moramo tu isto tako voditi računa o sprječavanju takvog mogućeg sukoba ili da se taj scenarij zapravo dogodi u nekoj drugoj zemlji, u susjedstvu. Vi i vaše kolege iz vijeća, na koju stranu očekujete da će se svrstati Srbija? Znamo da se nisu još izjasnili, zapravo uz Bjelorusiju jedina zemlja koja ništa nije rekla o ovome. Očekivala se izjava oko 18-15 danas, koliko shvaćam, srpskog predsjednika Vučića. Tako je. Pa mi želimo vjerovati da je teško sjediti na dva stolca, to je vrlo neodobno. Mislim da Srbija, ako se opredijela za europsku perspektivu, da će logično izabrati pravu stranu, a to je zapravo europsko jedinstvo, to je Europa, zajednica vrijednosti, ljudskih prava, vladavine prava, demokracije. Ovdje zapravo imamo situaciju da je narušen svjetski poredak i da opet imamo jednu bipolarnost, znači na jednoj strani demokracija, na drugoj strani autokracija. Jer činjenica, evo sad smo čuli da isto Rusiju podržava Venezuela i Nikaragva. I evo na kraju, na početku dnevnika čuli smo se s veleposlanicom u Ukrajini, gospođom Djamić. Ona nam kaže da su im se javili neki Hrvati koji su u Ukrajini. Možete li vi kao ministar vanjskih poslova garantirati i jamčiti našim državljanima zaštitu, odnosno pomoć pri evakuaciji u slučaju da oni odlaze odande? Naravno da možemo, samo trebamo znati koji je to broj. Inače, također sam istakao, i to je važno znati, da je Hrvatsko veleposlanstvo, dakle predsjednik vlade Andrej Plenković je isto bio u stalnoj komunikaciji s veleposlanicom i upravo je bio dogovor da naše veleposlanstvo u znak solidarnosti s ukrajinskim narodom ostane gore. Naša veleposlanica je hrabra veleposlanica Anica Đamić. Ona je gore jedna od rijetkih zapravo veleposlanika, to sam istaknuo ovdje, jer uglavnom su se evo i EU delegacija isto tako napustila jutros Kijev. Mislim da je
vrlo važno da upravo je naše veleposlanstvo gore, dogod bude i zadnji hrvatski državljanin, da je veleposlanstvo gore prisutno, kako bi to bila receptivna točka na koju bi se svi hrvatski državljani koji žele bilo kakvu informaciju, pomoć, mogli obratiti. Dakle, referentna točka, veleposlanstvo, naša konzularna služba Ministarstva vanjskih poslova, mi imamo posebnu skupinu koju smo oformili, gdje smo svi uključeni, tako da svi imaju brojeve telefona, naravno na onaj način koji budemo to mogli. Neki idu prema Poljskoj, neki idu prema Mađarskoj, neki isto tako prema Rumunjskoj. Danas smo čuli da je oko 7000 izbjeglica došlo u Rumunjsku, a 4000 u Moldovu, a mnogi idu prema Poljskoj. Tamo, mislim, postoji, dakle, zračni promet je obustavljen, budući da su dvije zračne luke u Kijevu uništene, one sposobljene, ali postoji još uvijek ovaj kopneni put i mislim da su se naše ove ekipe razne televizijske, da su već u tri kombija, čini mi se, da su napustile Ukrajinu, ali evo, mi im stojimo na raspolaganju što se tiče svih drugih informacija. Svatko onaj tko želi može doći u veleposlanstvo. Važno je da su za sada u sigurnim mjestima. To je naša uputa, preporuka, a svatko onaj tko bude trebao i htio i kada to budu mogućnosti dozvoljavale mogućnosti. Naravno da mi isto tako moramo voditi računa da se ne izlažemo, da ne izlažemo njih, ali da nađemo zajedno i sa službom za vanjsko djelovanje, Europske službe za vanjsko djelovanje, jer tu se radi o europskim građanima. Znači, to nije samo repatriacija hrvatskih građana, nego svi smo zapravo tu, i Brisel je Europa, znači mi vodimo računa o našim građanima, tako da smo i uključeni kroz taj mehanizam komunikacije, repatriacija. Imamo dobro iskustvo za vrijeme pandemije, za vrijeme našega predsjedanja, tako da smo i tu isto tako spremni. Ministre Grlić-Radman, hvala vam lijepo što ste izdvojili vrijeme dok ste na ovome sastanku. Puštamo vas dalje vašim obavezama. Hvala vam. Hvala vama i vašim gledateljima. Nije samo teško onima koji su u Ukrajini. Oko 2000 Ukrajinaca živi u Hrvatskoj, sa strepnjom promatraju situaciju u svojoj zemlji. Provjerili smo koje su njihove glavne poruke. Iz svog doma u Zagrebu Ukrajinka Marija Meleško sa strepnjom iz minute u minutu prati vijesti iz Ukrajine. U rodnom Kijevu i dalje su njena sestra, koja je u skloništu, i majka, koja svoj stan na 7. katu stambene zgrade ne želi napustiti. Ja sam rekla da ih ja ovdje čekam, ali oni ne žele otići. Ne žele napustiti svoju zemlju? Svoju zemlju, svoj dom. Eto. Bez obzira što je njihov dom postao meta napada, a novi dan čekaju ne znajući što on donosi. Puno toga se promijenilo u zadnjih 8 godina. Ja mislim da je sad ukrajinski narod puno jači. Puno je otporniji i kogod šta god govorio, ta se zemlja neće predati tako, jednostavno. Službeno 300-tinjak, ali u stvarnosti u Zagrebu živi puno više Ukrajinaca. Ratni prizori koji stižu do njih plaše ih. Teško je povjerovati da je to postala crna stvarnost. Neshvatljivo, nepojmljivo, ali danas postoje kamere i vrlo vidljivo. Da će glavni grad Kijev, u kojem živi 4 milijuna stanovnika, postati bojno polje, šokiralo je i zagrebačku ukrajinsku zajednicu. I sad kad zamislite oko nas ove zgrade, one se u Ukrajini bombardiraju, glavni grad se raketira. A koliko još nekome treba da shvati da vrijeme je da se nešto poduzme. Kijevljanka Olena prije 8 godina svoj rodni grad zamijenila Zagrebom. Obitelj je i dalje tamo, bili su u svom domu dok nisu krenuli napadi. Brat se danas odazvao na mobilizaciju. Onda drugi dan, kad se malo jasnije bila situacija, on je krenuo prvi u to. Djeca je ostala, ja sad nagovaram da, mislim, on je sad, što sam ja s njima razgovarala, oni bi ostali tam. Ali ja pokušavam da obitelj sad, ja ne znam kako će to, koliko dugo će to trajati, i nadam se da će sve biti dobro. Užasno teško biti tu i zapravo ne znaš
što mogu, kako ja mogu pomoći odavde, recimo. Otac joj je jasno rekao da u Ukrajini ostaje i ne napušta je, što god da se dogodi. U takvom stajalištu nije usamljen. A ono što danas prolazi Ukrajina, Hrvatska je već prošla. U novoj povijesti Evrope samo Hrvatska, nažalost, doživjela i znaje što znači braniti svoju zemlju. Vi ste obranili svoju zemlju, obranit ćemo i mi. Branimo svoju zemlju, branimo svoje kući, svoje obitelji, svoju djecu, svoji unuci. Ne trebamo tuđe, ali ne odamo i svoje. Zahvala na pomoći Hrvatskoj, veleposlanik je citirao pjesmu Ljudevita Gaja Još Hrvatska ni propala i tako pokazao povezanost dvaju naroda. Oj Hrvati, braćo mila, čujte našu reč, neće nas razdružiti sila baš nikakva već. Mnogi Ukrajinci u Hrvatskoj razmišljaju o svojima, tako smo razmišljali i mi u redakciji N1 televizije o našim kolegama Nemlinarić i kolegi Rakiću. Ana je blizu Žitomira u Ukrajini. Ana, uspjeli ste izaći iz Kijeva. Gdje ste točno sada, u kojoj situaciji, kako je to uopće izgledalo taj put? Igore, nalazimo se, prošli smo zapravo Žitomir, prošli smo nekakvih 170 km od Kijeva, a vozimo se već 8 sati. Razlog je za taj što nismo samo mi otišli iz Kijeva, već doista tisuće i tisuće ljudi, neka procjena govori više stotina tisuća ljudi u ovih 48 sati. Evo vidite kako izgleda ta kolona i mi se svih ovih 8 sati praktički vozimo u ovakvoj koloni koja više stoji nego se kreće. Nekada je malo protočnija, ali uglavnom to je doista velika količina vozila i sve izuzetno sporo. Možete vidjeti sada i u traku, dakle ovaj smjer koji ide prema istoku, koji ide prema Kijevu, tu se tek rijetko pokazuje osobno vozilo, posebice prije Kijeva, nedaleko od Kijeva, uglavnom su to vozila hitne pomoći i vojna vozila, a može se vidjeti, evo trenutno nije nitko, ali nerijetko automobili i u suprotnom smjeru voze, dakle tom lijevom stranom. Mi smo sada prošli Žitomir, pred nama je i grad Rivne koji je, čiji aerodrom jutros granatiran, no evo na svu sreću ovaj dio puta prolazi bez nekakvih neugodnih iznenađenja. Primijetili smo doduše na nekim punktovima blokade, civili, naoružani civili, provjeravaju tko sve prolazi. Još ćemo se najmanje 7 sati prema navigaciji, a to će se sasvim sigurno i više otegnuti, voziti do same poljske granice. Onda je pravo pitanje koliko ćemo tamo čekati, jer razgovarala sam s nekim ljudima koji su iz Kijeva izašli jučer, pa kažu da su na samoj granici čekali još dodatno više od 10 sati. Isto je tako pitanje tko sve sada izlazi iz zemlje. Vidjeli smo mnoge obitelji, puno je tu i muškaraca. Pitanje je idu li oni možda u neke druge destinacije na zapadu ili voze li možda samo svoje obitelji do određenih lokacija ili do granice, s obzirom da je na snazi opća mobilizacija i zapravo muškarci od 18 do 60, a danas je to gornje ograničenje ukinuto predsjednik Republike, dakle praktički svi muškarci ne bi smjeli, odnosno ne smiju izaći iz zemlje, to se primjerice, to vrijedi i za našeg vozača, tako da i mi ćemo biti prebačeni samo do granice, a onda ćemo svoj put nakon granice nastaviti u drugom aranžmanu. Ana, ti si na putu zajedno s kolegama s Nove TV i s RTL-a, noć ste proveli u Kijevu. Kako je to bilo pod ovim raketiranjem i granatiranjem i kako uopće ste jutros uspjeli izaći kad znamo da je cijelo vrijeme tamo uzbuna bila zračna, bila ova opća opasnost, a spominju se još od noćas i ulične borbe u gradu? Da, pa i sinoć kao i noć prije toga bila je jedna besana noć. Svi su zapravo čekali kada će krenuti ti zračni raketni napadi. Danas se to dogodilo nešto ranije nego tog prvoga dana, oko 4 sata i 30 minuta. Probudile su nas dvije doista snažne eksplozije. Uslijedilo ih je onda na desetke slabijih. Danas od jutra su se čule sirene koje su upozoravale upravo na zračnu opasnost i danas je bila izričita
izričito izdana preporuka, odnosno naredba da kada se čuje zračna opasnost da se ide u skloništa. Da je situacija nešto drukčija vidjeli smo još sinoć. Mi smo sinoć zbog sigurnosnih razloga morali promijeniti svoj hotel. Bio je u blizini ovaj novi ukrajinskog parlamenta i tamo su gotovo sve ulice bile blokirane, tako da jedan kratki put zapravo smo se duže vozili s obzirom da nismo mogli prolaziti svim ulicama. I jutros je situacija bila dosta nezgodna za nas, dosta neizvjesna. Naš vozač kasnio je neko vrijeme zato što su po gradu bile postavljene barikade, tako da smo paralelno provjeravali kada on stiže, ali koliko su uznapredovale ruske snage, jer je praktički već u prvim jutarnjim satima stigle su te informacije da su određene ruske snage nadomak grada, odnosno da na jednom sjevernom dijelu iz pravca Černobila ulaze u grad. Nakon što smo se ukrcali, slika grada praktički vrlo slična kao što smo gledali jučer, vidjeli smo te redove na benzinskim postajama, također recimo i sada na autoputu brojne benzinske postaje više nemaju niti goriva, niti trgovine, imaju proizvoda, tako da su brojne bile zatvorene. Najgori dio današnjeg puta bio je upravo taj izlazak iz Kijeva. Našli smo se u jednom trenutku u velikom prometnom čepu, baš na našu nesreću. U tom trenutku čuli smo tri vrlo jake eksplozije. Na sreću niti mi, niti koliko smo mogli vidjeti itko drugi je bio ozlijeđen i evo od tada praktički 3 sata nam je trebalo da izađemo iz Kijeva, od tada se vozimo evo u ovakvoj gužvi. Sretan put Ana, tebi i svim kolegama, čuvajte se i pazite i očekujemo vas ako ne u Zagrebu, ono u programu iz mnogo sigurnije Poljske. Jedinstvo državnog vrha oko ukrajinske krize trajalo je jedan dan, već danas spor oko toga kada bi se trebalo držati sjednice Vijeća za nacionalnu sigurnost. Za premijera već danas, za predsjednika države nema žurbe jer Hrvatska nije ugrožena. U međuvremenu sloga u Saboru, uz tek jedan suzdržani glas i to Katarine Peović iz Radničke fronte, izglasana je deklaracija Ukrajini. Hrvatski vojnici, pozdrav domovini! Predsjednik Milanović upriličio je svečanost u povodu 28. obljetnice počasno-zaštitne bojne. Nakon što mu je jučer premijer uputio pisani prijedlog da se održi sjednica Vijeća za nacionalnu sigurnost, danas mu je to ponovio i iz Brisela. Mislim da bi bilo dobro da je održimo čak evo danas prije sastanka NATO-a, mislim da bi njemu bilo korisno budući da on će danas biti na tom video formatu sastanka na vrhu NATO-a, prije svega da čuje što se sve dogodilo jučer, kakve su bile rasprave, kakav je ovaj paket koji se donio i da imamo što je moguće više i bliže konsolidiran stav. Mene instrukcije prije sastanka NATO-a od nekih članova vijeća ne trebaju, kao što ne trebaju ni Andreju Plenkoviću od mene. Nas dvojica smo u kontaktu i to je za sada dovoljno. I rekli smo i dogovorili smo se da ćemo biti u kontaktu oko tog pitanja. Nije prošlo 2 sata, došao je dopis koji je prosljeđen medijima, u redu. I ja neki puta i u buduće ću, kad ne mogu drukčije, napišem de facto otvoreno pismo. Dakle, od sjednice vijeća danas ništa, djelomično i zbog NATO samita, a i zato jer predsjednik misli da ne treba žuriti jer Hrvatska nije ugrožena. No i s NATO samitom Milanović ima problema. Kada se nije mogao sazvati sastanak u Briselu, NATO samit se održava preko video veze. To ne ostavlja dojam ozbiljnosti. Baš kao što ni Milanović u posljednje vrijeme nije ostavljao dojam ozbiljnosti oko ukrajinske krize i jedinstva državnog vrha. Nismo baš tu bili na istome tragu proteklih tjedana, ali evo ovo priopćenje jučer je donekle približilo malo te stavove, ne baš u potpunosti, ali vidjet ćemo, evo ja sam tu na raspolaganju da održimo sastanak čim sletimo u Zagreb. I sad kad smo u NATO-u, sad nas se pita kamo dalje, gdje je granica? Ja sam rekao gdje je granica. To naravno, kao što rekoh, da ne bi nitko probao dodati točku ili zarez ili 2 točke, ne opravdava rusku agresiju na Ukrajinu. Zbunjivo je predsjednik izjavama o slanju hrvatskih vojnika na istočne europske granice koje je obećavao spriječiti. Sada 50 vojnika ide u Mađarsku. Da, to ću potpisati. To sam dogovorio s načelnikom glavnog stožera i s premijerom prije 5 dana. Jer ovo neće izložiti hrvatske vojnike ako uopće odu u Mađarsku i to je ona granica do koje se nam spreman ići. Više od toga ne. Premijer također smatra da je ruska agresija na Ukrajinu stvorila jedan presedan u međunarodnim odnosima. Gdje praktički drugi
regionalni hegemoni ovoga tipa mogu po ovom modelu napraviti agresiju na bilo koju zemlju iz nekih njihovih razloga. Na regionalne hegemone. Mislim, to sigurno više nije Rimsko carstvo. Dakle, mislio je vjerojatno na Srbiju. Srbija je država čije vodstvo u ovom trenutku kao na žeravici ne zna što bi reklo. Beograd igra igru. Čekaju šta će biti, kad će Rusi ući u Kijev. Hrvatski sabor nije čekao ni trenutka. Uoči donošenja deklaracije u Ukrajini jasan stav predsjednika sabora. Svi zajedno gledamo s osjećajem nevjerice, nelagode, zabrinutosti ono što se događa u Ukrajini, a istovremeno iskazujemo solidarnost sa ukrajinskim narodom. Deklaracija je prihvaćena samo s jednim suzdržanim glasom, i to Katarine Peović iz Radničke fronte. S galerije to promatrao i ukrajinski veleposlanik. Kako je bila obranjena Republika Hrvatska. S hrabrošću obranjet ćemo mi i svoju zemlju Ukrajini. Živela Hrvatska, slava Ukrajini. I saborski zastupnici u stalnom su kontaktu s Ukrajincima. Čuo sam se sa prijateljima u Ukrajini, čuo sam se sa kolegama i kolegicama iz Vrhovne Rade, čuo sam se naravno i sa bivšim veleposlanikom Ukrajine u Hrvatskom gospodinom Lovčevkom. Nažalost, situacija nije dobra. Ne zaboraviti kako je bilo nama i koliko smo mi cijenili svaku pomoć u trenutku kada smo mi trpjeli stradanja za vrijeme Domovinskog rata. Tražimo da se Hrvatska također aktivno uključi kroz humanitarnu pomoć i kroz prihvat izbjeglica u, reću, to jedno rješavanje žarišne točke sada u svijetu. Oko toga također nema spora. Hrvatska, kako je rekao i predsjednik države, u tome ima itekako iskustva i spremna ih je prihvatiti. Anka Bilić-Keserović, N1, Zagreb. Idemo sada do Splita gdje nas čeka počasni konzul Ukrajine u Hrvatskoj, Ivica Pirić. Dobro večer, dobrodošli gospodine Pirić. Ja vjerujem da ste čuli što Hrvatska poručuje, hrvatska politika u smislu podrške Ukrajini. Je li vama i koliko to znači? Dobro večer vama i gledateljima. Pa da, naravno da znači, ne možemo mi zaboraviti da je Ukrajina nas priznala prva poslije Vatikana i kad je nama bilo jako teško, tako i sad u ovom trenutku Ukrajini treba pomoć i vjerovatno će biti potrebno primiti veći val izbjeglica, ali se svi skupa nadamo da će svjetske sile zaustaviti ovu agresiju i da će se ruski režim vratiti za stol i da je jedino rješenje što cijelo vrijeme govorimo mirni put i da više ne bude ovih stradanja i da djece ne ostaju bez svojih roditelja i domova. Pretpostavljam da ste u kontaktu s mnogima u Ukrajini. Što vam kažu, što se događa, kako se osjećaju? Osjećaju li se osamljenima i ostavljenima kao što poručuje njih predsjednik, pa evo i od Međunarodne zajednice Europske unije, čija je članica i Hrvatska? Pa svjedoci smo, gledajte, jako teško je sve to slušati svaki dan. Jako puno mojih prijatelja iz svijeta sporta, politike, biznisa, gori su svi. Jako je sve ljude ovo iznenadilo slušajući poruke iz Rusije, kako je to bratski narod, kako je to blizak narod njima. Slušali smo cijelo vrijeme da su teme razgovora pokrajine Lugansk i Donjecka, onda se dogodi ujutro naredba predsjednika Rusije na opću okupaciju, invaziju na Ukrajinu. Normalno da je sve nas iznenadilo to i da su ljudi to dočekali nespremni i da je ovim činom se pokazalo da se ruskom režimu ne može vjerovati i da je samo pitanje poslije Ukrajine koja će biti sljedeća zemlja dovesti svoju sigurnost u pitanje. Tako da mislim da treba napraviti sve što je u rukama i moći čelnika svijeta da vrate Ruse za stol. Treba rat završiti. Ovo gore će biti katastrofa jako velika. Katastrofa je već počela, kažu, radi se o satima da Kijev
ne padne. Kad se čujete s tim ljudima i ovako osobno, kako se osjećate, a da im ne možete pomoći više nego da im date podršku? I uopće u kojem smislu možete kao počasni konzul sudjelovati ili sudjelujete eventualno u evakuaciji nekih ljudi, što hrvatskih državljana, što Ukrajinaca u Hrvatskoj ili sutra, kao što ste sami rekli, izbjeglica? Pa jako puno njih gleda način kako bi poslali svoje članove obitelji. Oni će ostati gore braniti svoju domovinu i gledaju način kako bi poslali obitelji vamo. Ja do sada u ovih 7-8 godina rata sam doveo u Hrvatsku preko 2.500 djece i branitelja na odmor i rehabilitaciju i vidio sam dosta tog užasa i tuge. I vjerujem, nadam se da će se ipak naći mirno rješenje i da više taj jad, tugu i tu djecu koja su jako tužna, djeca u pogledu se njihovom vidi da nemaju budućnosti, da nemaju prosperiteta, da se to više neće događati. To se događa u srcu Europe i vjerujem da smo svi toga svjesni šta se događa. Normalno da ću pomoći svima sa njihovim obiteljima koji budu dolazili u Hrvatsku, da im se obezbijedi smještaj i sve drugo što je potrebno. Spomenuli ste na početku, ali zaista postoje li i koje posebne veze između Hrvata i Ukrajinaca? Oprostite, molim vas, nisam vas dobro čuo, možete ponoviti pitanje. Ovo ratno iskustvo ste spomenuli na početku koje veže Hrvatsku i Ukrajinu, da Hrvatska sigurno razumije kako je to kad te netko napadne, ali i inače, koje su to veze koje vežu Hrvate i Ukrajince? Pa naravno da Ukrajinci razume, pa koji Hrvati? Mi nismo 90-ih godina kao ni oni sad otišli otimati tuđi teritorij. Mi smo branili svoje, kao što oni se brane svoju obitelj, svoju domovinu. I njihova volja i želja i izraz patriotizma je jači i veći nego sva mehanizacija koju Rusi u ovom trenutku pokazuju kao izvor svoje moći. I sigurno će ukrajinski narod skupiti snage i pobijediti i zaustaviti ovu agresiju. Jer za zaustavljanje te agresije u Ukrajinu staće Ukrajina brani Europu. I to mora biti svima jasno. Znači, sigurni ste da će oni pružati otpor do zadnjega? Sigurno. To je sigurno sve. Ako kažem, ide se u rat do kraja, poginit će svi muškarci će izginuti, oni su na to spremni. I ja ih razumijem u potpunosti, tako bi i mi radili 90-ih godina, smo radili isto tako. Išli smo, borili smo se protiv treće sile u Europi, ali volja i želja za slobodu i ljubav prema domovini je obranila i dovela do slobode. Tako isto razmišlja ukrajinski narod. Nadam se da to ipak neće biti potrebno, da će se, kao što ste rekli, sjesti za stol u međuvremenu. Gospodine Pirić, hvala vam lijepo što ste bili gost Dnevnika N1. Hvala vama. Ako mogu još nešto nadodati, znači da Ukrajina u 7 godina okupacije u nijednom trenutku nije pošla vojno vratiti okupirani teritorij. Znači, to je činjenica i to je istina. Znači da su cijelo vrijeme govorili i dan danas govori predsjednik Zelenski da se sjedne za stol i da se riješi mirnim putom, da se zaustavi daljnje pogibanje mrtvih građana Ukrajine. I ja se nadam da će se to i dogoditi. Nadamo se da će krvoproliće stati. Hvala vam još jedanput, gospodine Pirić, što ste bili gost Dnevnika. Hvala vama, lijep pozdrav.
A tijekom emisije stigla je vijest iz Srbije. Aleksandar Vučić, srpski predsjednik, obratio se javnosti nakon sjednice Savjeta za nacionalnu sigurnost. Pročitao je zaključke istoga. Odredila je Srbija stranu, čini se, u ovoj priči na način da u zaključcima ističu da je jedan od osnovnih principa vanjske politike Srbije poštovanje teritorijalnog integriteta, te da Srbija pruža punu podršku poštovanju teritorijalnog integriteta Ukrajine. Republika Srbija smatra vrlo pogrešnim kršenje teritorijalnog integriteta bilo koje zemlje, uključujući i Ukrajinu, poručuje u tim zaključcima Savjet, a pročitao ih je Vučić. On je i dodao da prilikom razmatranja potreba da se donesu restriktivne mjere ili sankcije, Srbija će se rukovoditi isključivo zaštitom svojih vitalnih ekonomskih i političkih interesa. Dakle, nazvali su ovo kršenjem teritorijalnog integriteta. Nisu išli za pojmom agresije ili nečim jačim, a što se sankcija tiče, kažu, Srbija će se tu voditi svojim vlastitim interesom. A širom Hrvatske štediše opsjedaju poslovnice ruske Sberbanke. Njih 70.000 imaju sigurne uloge, poručuju iz HNB-a i Agencije za osiguranje depozita, no mnogi su već podigli sav novac i prebacili u druge banke. Kako će sankcije ruskim bankama utjecati na hrvatsko gospodarstvo? Ivan Hrstić. Stampeda na poslovnice Sberbanka u Splitu i Zagrebu. Sankcije ruskim bankama potiču paniku hrvatskih štediša. Nailazimo na one koji povlače sav svoj novac i već traže novu banku. Pa rizična je banka i nema šta drugo čekati. To je takva izvanredna situacija i evo ljudi su došli uzeti svoj novac. Ne, idem pitat kaj bude, nekaj dalje. Jer tu dobivam i ovu penziju i ne znam šta dalje. Jeste li se ikad susreli prije možda s ovakvom situacijom? Jesam kad je kod nas rad bil. No, za stampedo stvarnih razloga nema, poručuju hrvatski regulatori. Nema razloga za paniku. I za, da tako kažem, najgori scenarij neće biti najgori scenarij za naše deponente, građane, pravne osobe. Jednako su osigurani kao u bilo kojoj državi članici Europske unije. Sigurno je 70.000 hrvatskih štediša. Država jamči do zadnjeg centa. Svega je 94 računa s više od 100.000 eura. No na mrežama nam se javljaju i oni koji smatraju da Hrvati trebaju demonstrativno povući svoj novac iz Ruske državne banke. Kao poruku ruskom agresoru. Svaki moralan hrvatski građanin morao bi zatvoriti račune u Sberbanku. Pokažimo Putinu da Hrvati imaju morala. Iz HNB-a kažu da ta banka nije među metama europskih sankcija. Za sada, no nisu tako sigurni za američke sankcije. Pod američkim sankcijama se nalaze, da tako kažem, sve institucije, uključujući i Sberbanku u Hrvatskoj. Dozvolite još malo vremena da se taj dio podrobnije ispita. Naravno, za Hrvatsku vrijedi isto što i za druge članice Europske unije. Sankcije Rusije osjetit će i europske kompanije. Hrvatski predsjednik ponovno je crna ovca među svojim zapadnim kolegama. Ne samo da je i dalje uvjeren da je širenje NATO-a bilo svojevrstan napad na Rusiju, nego je skeptičan i prema sankcijama. Koliko će te sankcije utjecati na njih, to je veliko pitanje. Moja procjena je vrlo malo. Recimo, ono što mene zanima i zanimat će me u sljedećim danima više od bilo čega je efekt ovih sankcija na konkretno dvije velike ruske banke koje su relevantne u sustavu Agrokora, odnosno, kako se sad to zove, Fortanova. No, bivši Agrokor u međuvremenu je ipak konsolidiran i teoretski ne bi trebao ovisiti o redovitim transakcijama s ruskim bankama u njegovoj vlasničkoj strukturi. Pa ja ne vidim da će ovaj tip sankcija koji ide protiv bankarskog sektora imati većeg upliva na njih kao vlasnike. Dakle, ovdje se radi o vlasničkoj strukturi, a ne ulozi Sberbanke ili VTB banke kao aktera na bankarskom tržištu u Hrvatskoj kad je riječ o Fortenova. Sankcije koje su uvedene se ne odnose na podružnice ruskih banaka u pojedinim zemljama članicama Europske unije, pa tako i u Hrvatskoj. Drugim riječima, sama banka nije u ugrozi ovih sankcija. Često se tvrdi da bi najteža sankcija na financijskom tržištu bila izbacivanje Rusije iz sustava naplate SWIFT, no Brisel se nečka jer bi se ta opcija mogla vratiti u lice. Pa općenito bi se moglo vratiti kao bumerang, jer zašto je SWIFT važan je, jer vi vjerujete zapravo u zapadno pravosuđe, u to iznimno tehnološko i tehničko znanje, u SAD-u prvenstveno,
ne želite dati alibi ni Kini, ni Rusiji, ni drugima da nešto drugo razviju? Naravno, Europska unija najviše okljeva upotrijebiti svoju nuklearnu opciju, na koju poziva šahovski velemajstor Garri Kasparov, potpunu blokadu ruskog energetskog sektora. Jer bi zbog ovisnosti o ruskoj nafti i plinu to i samu Europu moglo baciti na koljena. Naravno, postoji i mogućnost da takvu za sada samo pod navodnike nuklearnu opciju prva upotrijebi Rusija, te Europi zatvori pipe plinovode. Vidjet ćemo. To ne odlučujemo mi. No, kaže Plenković, intenzivno se na evropskoj razini radi na stvaranju dugoročne alternativne mreže, kako preko postojećih cjevovoda, tako i tankerima za ukapljeni plin. U svakom slučaju, sad je itekako utješno da postoji LNG terminal u Omišlju. Ivan Hrstić, N1, Zagreb. Sad dobre vijesti iz ekonomije. Kao što se prognoziralo, Hrvatska prošle godine ostvarila rekordni gospodarski rast od čak 10,4% prema prvoj procjeni Državnog zavoda za statistiku. BDP je u četvrtom kvartalu rastao za 9,7% u odnosu na isto razdoblje 2020. Premda sporije nego u prethodna dva tromjesečja, to je treći kvartal zaredom kako gospodarstvo snažno raste i nakon pada od 8% u 2020. premašilo je realnu razinu iz 2019. za 1,5%. Snažan rast u posljednjem lanskom tromjesečju zahvaljuje se rastu svih sastavnica od osobne i državne potrošnje do izvoza investicija. Iz vlade poručuju da su provedbom reformi i korištenjem europskog novca usmjereni na daljnje ubrzanje rasta gospodarstva. Premijer Andrej Plenković se pohvalio kako će Hrvatska biti među prvim zemljama po rastu BDP-a u Europskoj uniji. Sve nakon sastanka Vijeća ministara financija Europske unije neformalnog u Parizu komentirao i ministar financija. Hrvatska u ovom trenutku na broju 1, znamo i sami da uz nas na vrhu je, kada budu objavljeni podaci, i Irska po visini stope rasta u 2021. godini. To sigurno pokazuje i na neki način je i potvrda svih onih mjera koje smo imali tijekom cijele korona krize, da su bile dobro ciljene, da su bile adekvatne i da su bile pravovremene, gdje smo s jedne strane sačuvali gospodarsku aktivnost, sačuvali prije svega važnu zaposlenost, a u konačnici evo sada utjecali i na to da rezultat bude i bolji od samih očekivanja. Sve je počelo u kineskom Wuhanu, no ondje nije stalo. Brojke su rasle, maske su postale svakodnevica. Da će se koronavirus nastaviti širiti izvan kineskih granica i kad tad stići u Hrvatsku, svi su mogli očekivati. To se i dogodilo 25. veljače 2020. prije točno 2 godine. Dvije godine kasnije suživot s koronavirusom. Novo normalno je cijepljenje koje je trebalo pomoći povratku u staro normalno, ali u Hrvatskoj s time baš i nije bilo sreće. Ja trenutno živim u Njemačkoj, tamo su malo strože mjere, maske i sve to, ali navikli smo se već. Imamo osjećaj da se smiruje dosta situacija. Nisu ljudi više toliko napeti kao prije 2 godine kad je bilo i kad je bio lockdown i sve. Svi smo se više opustili, ja mislim. Cijepit se još koji put i valjda će proći. A sve je počelo 25. veljače 2020. u Zagrebu. Nulti pacijent zarazio se na utakmici u Italiji i prenio zarazu u Hrvatsku. Imamo prvoga pacijenta kojem je potvrđen koronavirus, koji se nalazi u Zagrebu. On je u klinici za infektivne bolesti Fran Mihaljević. Riječ je o mlađem čovjeku, blaži oblik bolesti. On je izoliran i njegovo stanje je za sada dobro. Samo mjesec dana nakon zabilježen je i prvi smrtni slučaj. Broj oboljelih je rasao i teži simptomi uzrokovani COVID-19 više nisu bili rijetkost, pa je na red došlo i prvo veliko zatvaranje u zemlji, a građani su požurili pripremiti zalihe ulja, brašna i drugih potrepština, nakon čega su na snagu stupile i nove restrikcije. A tijekom drugog vala, kao pomoć bolničkom sustavu, otvorila se i Zagrebačka arena, u koju su se smještali COVID pacijenti. Nije prošlo dugo, već 26. prosinca u Hrvatsku stižu prve zalihe cjepiva. Ovo je najvažniji događaj od početka pandemije. Od nedjelje krećemo s cijepljenjem najugroženijih skupina stanovništva na čitavom teritoriju Republike Hrvatske. A godinu dana nakon u uporabu su krenule i COVID potvrde u javnim i državnim ustanovama, pa se nekolicina i pobunila. Protesti po ulicama Zagreba i drugdje nisu bili rijetkost. Ja nisam do sada primijetio da neko od ovih prosvjednika traži neku vrstu susreta s nama, meni barem to nije poznato. Vidio sam da nas nazivaju da smo u istom košu kao i Mengele, da
se poziva na izvanredne izbore, na ostavke, i to isto demokracija. Neće biti izvanrednih izbora, neće biti ostavke. Sigurno nismo kao Mengele. Nakon alfa i beta soja, najviše nam je ipak zaprijetila delta. Dovela je do hospitalizacije velikog broja građana, a mnogima je oduzela i život. I kada smo se svi polako počeli nadati da je kraj, suočili smo se s novom mutiranom varijantom koronavirusa, takozvanim omikronom. Unatoč mjerama koje postoje, netko može doći sa negativnim brisom iz neke zemlje gdje se zarazio, koja više niti nije pod nekim pojačanim nadzorom jer se već počelo širiti u više od pola Europe. Bit će novi slučaj sigurno. I bilo ih je. 4 vala su iza nas, a sada se još suočavamo s 5. u kojemu dominira ni manje ni više nego omikron. U siječnju je ove godine zabilježen rekordan broj oboljelih od početka pandemije, gotovo 17.000 građana. Pandemija još nije gotova i mi ne možemo reći na takav način, ali u silaznom dijelu to znači da je danas situacija dobra. Danas imamo 55 hospitaliziranih pacijenata s COVID-19 bolesti. U ovom trenutku omikron je definitivno prevladao u tome dijelu, zato i jesu kliničke slike nešto blaže. Od početka pandemije do danas u Hrvatskoj je zabilježeno 1.051.697 slučajeva zaraze koronavirusom. Oporavilo ih se 1.018.467, a preminulo je njih 14.990. Do sada je cijepljeno 57% stanovništva Hrvatske. Negdje otprilike 2/3 dođe na booster dozu, svega 1/3 je cijepljena prvom dozom. Interes je baš jako opao. Neka smo znali cijepiti po 3000 osoba i u danu, pa čak i u smjeni, a sad je to opao interes. Ja. Od restriktivnih mjera s početka priče, danas, nakon 2 godine, dolazimo do sve većeg popuštanja epidemioloških mjera. Govori se konkretno najviše o promjenama koje bi se dogodile u mjeri koja se odnosi na okupljanja. Dakle, tu bi se dogodili određeni popusti za povećanjem dozvoljenog broja okupljanja ljudi. Zatim, mjera koja se odnosi na sportska događanja, također bi se moglo dogoditi popuštanja i za publiku unutar sportskih dvorana i vani. I dok nismo procijepili ni pola odraslog stanovništva, stožer je izdao preporuku za cijepljenjem djece. A svi se nadaju da će nove mjere i preporuke biti blaže i da se ovoj pandemiji zbog prirode omikrona nazire kraj. Nikolina Matošević, N1, Zagreb. Prije nego počnemo sa sportom i vremenskom prognozom, još jedanput o Ukrajini. Idemo sada do slovačko-ukrajinske granice gdje je naša reporterka Katarina Brečić koja je upravo doputovala. Katarina, čemu svjedočiš kada se radi o izbjeglicama iz Ukrajine na ovom graničnom prijelazu na kojem se nalaziš? Ovo je najveći granični prijelaz između Slovačke i Ukrajine i ovdje se sada nalazi nekoliko desetaka ljudi. Prema informacijama koje imamo, svi oni koji pređu granice, a za to im treba određeno vrijeme, najmanje 3 sata tijekom današnjeg dana, oni nastavljaju dalje, najčešće prema obitelji i prijateljima ili drugim zemljama Europske unije. Ovdje, kako sam rekla, ima nekoliko desetaka ljudi. Evo se ovdje s ove strane već neko vrijeme od kako smo mi došli, stoji jedna mlada obitelj, imaju malo dijete sa sobom. Nisam u ovom trenutku sigurna da li čekaju nekoga da dođe po njih, no većina ili se na neki način organizira pa pozovu obitelj da ih pokupe ovdje ili taksijima idu dalje prema Slovačkoj i drugim zemljama Europske unije. Ovdje na graničnom prijelazu organizirana je i humanitarna pomoć. Evo ovdje se ljudima nude i besplatan prijevoz, dočekuju ih voda, nešto hrane i nešto odjeće. Ovdje isto tako možemo vidjeti obitelji sa malom djecom kako čekaju kako bi svoj put nastavili dalje. Prema posljednjim informacijama, protekla 2 dana, do 12 sati iz Ukrajine u Slovačku došlo je 7.500 izbjeglica i očekuje se da će taj broj u idućim danima rasti. Još je više izbjeglica ušlo iz Ukrajine u Poljsku, jer naime, dok Slovačka ima tek 98 km dugu granicu sa Ukrajinom, Poljska ima 5 puta veću granicu i otamo je prešlo najmanje 29.000 osoba, a ti se podaci ažuriraju konstantno. Prelazak granice danas je nešto lakši nego jučer. Jučer se ovdje čekalo 8 sati, danas otprilike 3 sata kako bi prešli iz onog dijela iz Ukrajine ovdje u Slovačku. Tako nam kažu i to su službeni podaci koje i policija dijeli i policija na svojoj Facebook stranici Slovačka ažurira podatke konstantno kako bi svi
svi imali najnovije informacije o stanju i u Poljskoj i u Slovačkoj, a treba reći da izbjeglice ulaze i u Mađarsku i u Rumunjsku. Evo, na primjer, Mađarska izvijestila da je 500 izbjeglica ušlo i to pješice na njihov teritorij. Nema bilo kakvih incidenata, policija barem nijedne zemlje nije izvijestila o njima. Evo da još kažem nekoliko informacija što se tiče cijele ove situacije. Ukrajinci koji nemaju putovnice mogu krenuti prema zemljama Europske unije, mogu prijeći granicu. Na primjer, Slovačka će organizirati 4 hotspota gdje će se moći registrirati. Većina njih, kako sam rekla i ranije, odlazi kod obitelji i prijatelja, iako su pripremljeni u svim zemljama i prihvatni centri za azilante, ali za sada u njima ima tek nekoliko desetaka ljudi. Ajmo se da će se pomoći svima kojima je pomoć potrebna. Hvala Katarini Brečić na ovom izvještaju sa slovačko-ukrajinske granice. Oblaci, vjetar, oborine i pad temperature obilježit će kraj tjedna. Opširnije u prognozi Kristijana Božarova. Dobar vam večer. Da su zime prije bile jače, to i nije tajna, što se možda dobro vidi iz ovih starih zapisa. Primjerice, na današnji dan na otoku Krku bilo je toliko hladno prije 400 godina da se čak smrzavalo i vino u bačvama. Danas posve druga priča, dosta toplo proljetno vrijeme, u većem dijelu Hrvatske bilo je i dosta sunca, a temperature su se popele do 15 stupnjeva. Međutim, na satelitskoj slici vidi se ova nakupina oblaka koja je sredinom dana došla do sjeverozapadnih krajeva i sjevernog Jadrana. Ne izgleda odveć opasno, ali će nam značajno pokvariti vrijeme tijekom vikenda. Nadolazeća noć donosi posvuda sve više oblaka, sve češću kišu koja će se sa zapadnih i sjeverozapadnih područja brzo proširiti i na veći dio Slavonije, na dio Jadrana, najkasnije tek prema jutru i do Dalmacije. Sutra tijekom dana vrijeme će biti i dalje većinom oblačno, povremeno uz kišu, u gorju se očekuje i nešto snijega, a najmanja oborina izgleda na sjeverozapadu Hrvatske i na području Istre, gdje će vjerojatno biti i kraćih sunčanih razdoblja. To su najpovoljniji dijelovi Hrvatske sutra, krajnji sjeverozapadni dio Istre. Oborine će najobilnije biti na području Dalmacije i Like. Što se tiče temperatura, noćne vrijednosti bit će unutrašnjosti oko nule, možda stupanj 2 u plusu, uz pojačan sjeveroistočni vjetar. Na Jadranu od 4-5 na sjevernom, pa do još uvijek relativno blagih 9 stupnjeva na južnom dijelu, gdje će najkasnije stići ta hladnija bura. Dnevne temperature unutrašnjosti 7-8, naravno hladnije u gorju, gdje će biti i susnježice i snijega, a osvježenje će se sutra osjetiti značajnije i duž obale i na otocima, gdje će temperature rijetko gdje prijeći desetku. Bura će jačati, imat će olujne, ponegdje i orkanske udare, što znači i prometne teškoće. Sljedećih dana u unutrašnjosti, pa možemo reći povratak zime. Ovo jesu ponovo zimske temperature, bit će i jakog sjevernog vjetra, a u nedjelju još uvijek i povremenih oborina, nešto između kišice i snijega i više u Slavoniji i Lici. Početkom sljedećega tjedna ipak imamo nekoliko suhih dana, čini se da dolazi i više sunca, ali to nam znači i niže noćne temperature koje će tonuti i do -5. Zimsko vrijeme očekuje se i na Jadranu, najprije kiša, mjestimice kratkotrajno i susnježica, potom bura i sve više suhih dana prema sredini sljedećega tjedna. Vratit će se i sunce, ali bit će zubato. Pogledajte, ove temperature više nisu onako visoke kao do sada. Bura će puhati sve do utorka, bit će i olujnih udara, tako da se moramo pripremiti na nekoliko vjetrovitih, hladnih i promjenjivih zimskih dana. Povremeno se očekuju i oborine tijekom vikenda, u unutrašnjosti i kiša i susnježica, u gorju snijeg, a na Jadranu, osobito u Dalmaciji, više kiše. Stigli smo i do kraja dnevnika. Hvala vam što ste bili s nama. Sve možete naravno pronaći na našem portalu n1info.com, mobilnoj aplikaciji te društvenim mrežama. Želim vam ugodan nastavak večeri uz program N1.